svaki od klase kukolja čini se da je svjestan da kad bi ga se pojedinačno ispitalo, da ne bi imao pravo na kraljevstvo obećano bliskim sljedbenicima janjeta. Kukolj bi radije da različite sekte budu suđene kao tolike mnoge korporacije i u usporedbi jedna s drugom, nadajući se da će tako uklizati u kraljevsku slavu na osnovu zasluga pšenice s kojima su povezani. Međutim, oni to ne mogu učiniti. Ispit dostojnosti za kraljevske časti će biti individualan. Individualne vjernosti Bogu i njegovoj istini, a ne suđenje sektama da se vidi koja je od njih prava. I čini se da svaka sekta shvaća u većem svjetlu današnjice, koje raspršuje maglu zadrtosti i praznovjerja, da druge sekte imaju jednako dobro i kao malo pravo kao i same tvrditi da je jedina i prava crkva. Prisiljeni da to priznaju, oni nastoje vezati sve sa dojmom da je za spasenje potrebno biti pridružen jednoj od tih sekti, malo je važno kojoj. Stoga oni kombiniraju ideju o individualnoj odgovornosti sa sektaškim ropstvom. Kao ilustraciju popularnog užeta nedavno stegnutog čvrsto od sektaštva na njegove poklonike, mi izdvajamo naizgled bezopasne i mnogima naizgled korisne međunarodne lekcije nedjeljne škole ili vjeronauka. One daju utisak nesektaške suradnje u proučavanju Biblije među svim kršćanima. Oni tako, čini se, poduzmaju veliki korak od i ispred starih metoda proučavanja sa sektaškim katekizmima. Te uniformirane lekcije imaju izgled kao da napuštaju sektarijanizam i okupljaju sve kršćane na proučavanje Biblije u svom vlastitom svjetlu, stvar koju svi prepoznaju da je jedini ispravan pravac, ali koji svi sektaši odbijaju raditi u stvarnosti. Jer trebalo bi primijetiti te međunarodne lekcije vjeronauka ili nedjeljne škole samo izgledaju da su nesektaške, samo se čini da one daju slobodu u proučavanju Biblije. U stvari, svaka denominacija priprema svoje vlastite komentare biblijskih tekstova sadržanih u lekcijama. I odbor koji bira te lekcije, ciljajući na izvanjski izgled sklada i jedinstva, bira takve biblijske odlomke od kojih nema puno razlike u mišljenjima. Tekstovi i učenja u kojima se ne slažu, ona o kojima bi trebalo najviše raspravljati, da bi se istine i zablude svake sekte mogli očitovati, a da bi se moglo doći do pravog jedinstva na temelju jednog gospodina, jedne vjere i jednog krštenja, ti su zanemareni u lekcijama. Ali ih svaka sekta čvrsto drži kao i prije. Učinak tih i drugih metoda ujedinjavanja je da učini protestantizam mnogo impozantnijim u izgledu i reći ljudima u činjenici, ako ne riječima, morate se pridružiti jednoj od tih sekti ili inače uopće niste dijete Božije. Zaista, to nije savez kao jedna crkva, nego kombinacija odvojenih i različitih organizacija, svaka jednako u strahu kao i uvijek da zadrži svoju vlastitu organizaciju kao sektu ili snop, ali svaka spremna da kombinira s drugima da bi učinila da je pred svijetom veća i sjajnijeg izgleda. To je poput gomilanja snopova zajedno u kup snopova. Svaki snop zadržava svoje vlastito ropstvo ili organizaciju i bivajući tako još više stegnuta tako što je uglavljena,
i pričušćena sa drugim snopovima u velikom i impozantnom snopu. Međunarodni sistem lekcija u povezanosti sa suvremenim metodama tekućih nedjeljnih škola ili vjeronauka uvelike pomažu sektarijanizam i sprečavaju stvaran rast u spoznaji istine na još jedan način. Predstavljena je toliko opća lekcija u povezanosti sa vježbama škole da jedva ima vremena za razmotriti nadzirana tiskana pitanja sa pripremljenim odgovorima i nije ostavljeno vremena za istine gladnog istraživača Biblije ili da povremeno ozbiljan učitelj iznese druga pitanja veće važnosti koja sadrže hranu za razmišljanje i korisnu diskusiju. Nekada su se biblijski razredi sastajali da proučavaju one dijelove Biblije koje su izabrali i bili su spriječeni u dobivanju istine jedino sa ropstvom svoje vlastite predrasude i praznovjerja i iskreni, istine gladni, uvijek su bili u stanju napraviti neki napredak. Međutim, sada, kada sve veće svjetlo osvjetljava svaku temu i raspršuje maglu predrasuda i praznovjerja, spriječeno je svijetliti na istraživača biblijskog razreda sa samim međunarodnim lekcijama koje tvrde da mu pomažu. Njegovo vrijeme za proučavanje Biblije je vješto usmjereno, tako da on ne može dobiti nove ideje, nego biti stalno zaokupiran u korištenju mlijeka riječi, uvelike razrijeđenog sa ljudskim tradicijama, kako bi mu se oduzeo sav apetit za čvrstom hranom ili mnogo naprednijom istinom. Poslanica Hebrejima, 5. poglavlje, 14. redak. U takvim razredima svo vrijeme i prilika za okusiti i učiti cijeniti hranu je žrtvovano u poslušnosti riječima: moramo se držati naše lekcije jer će sat vremena uskoro isteći. Dobro je prorok, isto tako kao i apostol, objavio da za cijeniti velike Božje nauke, toliko neophodne za naš rast u milosti i spoznaji i ljubavi Božjoj, moramo ostaviti početna načela i ići k savršenosti, odučeni od mlijeka i odbijeni od prsa. Poslanica Hebrejima, 6. poglavlje, 1. redak i knjiga proroka Izaije, 28. poglavlje, 9. redak. Premda su metode nedjeljnih škola ili vjeronauka nedavno bile u znatnoj mjeri poboljšane i dalje ne ostavljaju puno za poželjeti. Oni sadrže neke od najboljih od gospodinovog naroda, koji su željni služiti gospodaru, manje ili više smušeni sa pokazivanjem brojeva i izgledom rada za gospodina. Mi priznajemo da je ostvareno nešto dobro, ali ima svoje manjkavosti. Iskreni su spriječeni da od osobne dužnosti i napretka u činjenju onoga što je Bog povjerio roditeljima. Zanemarivanje čega je šteta i za roditelje, isto tako kao i za djecu. Nezreli nalaze kratke sastanke i vježbe mnogo dražima od proučavanja Biblije. Oni su vođeni do toga da osjećaju da su izvršili dužnost i žrtva nekoliko trenutaka je naplaćena sa društvenim ogovaranjem i razmjenom koje to pruža. Mali, vole vježbe, pjevanje, priče iz knjige, piknike, poslastice i opću zabavu, i oni i njihove majke osjećaju se dobro plaćenima za trud odjevanja, za priliku tako pruženu za pokazivanje njihove lijepe odjeće. I roditeljska odgovornost vjerskog odgoja u domu je uvelike napuštena u korist patvorine i mašinerije nedjeljne škole ili vjeronauka. Nedjeljne škole ili vjeronauk su bile dobro nazvane vrtićem crkve. I mali, tako odrasli u vrtiću i pobudi svjetovnog duha, jesu mladi izdanci tog obilnog usjeva kukolja koji je potpuno prevladao u Babilonu Velikom. Gdje god, tu i tamo postoje biblijski razredi odraslih
i gdje je učitelj otvoren i dovoljno neovisan da ostavi propisanu lekciju i da slijedi mnogo važnije teme, dajući slobodu kako bi istina došla na površinu, bilo to povoljno ili nepovoljno, vjerskom kredu sekte. On je označen od svjetovno mudrih, pastora ili nadstojnika, kao nesiguran učitelj. Takvi su učitelji zaista opasni za sektarijanizam i brzo izgube prednosti u razredima. Takvi učitelji i istine koje bi oni dopustili otvorenoj istrazi bi uskoro odsjeklo užeta i razbilo sektaške snopove, pa stoga više nisu poželjni. Drugi su stoga poželjni koji mogu držati razmišljanje njihovih razreda odvraćajući ih od čvrste hrane i držati ih kao neodbijene od sise bebe, preslabe da stoje sami i vezane za sisteme koje su naučili voljeti i vjeruju da bi umrli bez njih. Mjesto za pravog učitelja i mjesto za pravog istraživača Biblije je izvan svakog ljudskog ropstva, slobodni da istražuju i da se hrane sa svim dijelovima dobre riječi Božje i nesputani da slijede janje kamo i god ono vodi. Evanđelje po Ivanu, 8. poglavlje, 36. redak i poslanica Galačanima, 5. poglavlje, 1. redak. Iako se sloboda pojedinca mora izvana priznati kao nikada prije, mi vidimo da nikada nije bilo vrijeme kada su okovi bili toliko čvrsto stegnuti da svežu svu pšenicu i kukolj u mnoge snopove. Nikada nije bilo vrijeme kao sada kada su pripreme bile toliko ograđene i toliko ograničavajuće za sve osobne slobode. Svaki slobodan sat revnog sektaša je popunjen sa nekim od mnogih sastanaka ili projekata, tako da nema vremena za neometano razmišljanje i proučavanje Biblije. Glavni plan tih sastanaka, sadržaja i tako dalje, je rasti snaga sekte i učinak je spomenuto ropstvo, toliko štetno za pravi razvoj posvećenog djeteta Božijeg, pšenice. Ti su okovi napravljeni još jačima, kako prorok nagovještava u knjizi proroka Izaije, 28. poglavlje, 22. redak. Nešto pšenice i mnogi kukolj sačinjavaju te snopove iz kojih svakodnevno postaje sve teže izaći. Iz onoga što smo vidjeli o maloj količini istinski posvećene pšenice i velike mase krštenih profesionalaca, odnosno onih koji ispovijedaju da su kršćani, kako je metodistički biskup snažno opisao klasu kukolja, očito je da će spaljivanje kukolja biti važan događaj. Greška je, međutim, koju mnogi prave, pretpostavljati da se spaljivanje kukolja u užarenoj peći, gdje će biti plač i škrgut zubi, odnosi na doslovnu vatru ili na nevolju poslije sadašnjeg života. Evanđelje po Mateju, 13. poglavlje, 42. redak. Cijela usporedba pripada sadašnjem dobu, ne samo da je vatra simbol, isto tako kao i pšenica i kukolj, nego simbolizira uništenje kukolja u velikom vremenu nevolje s kojom ovo doba završava i iz koje je klasi pšenice obećano da će umaknuti. Knjiga proroka Malahije, 3.17 i Luka, 21.36. Velika užarena peć simbolizira dolazeće veliko vrijeme nevolje na kraju ove žetve na nevjernu klasu kukolja, takozvanog kršćanstva.